Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Želite li si uljepšati dan? Dođite na portal svijetljepote.hr. Uvijek u korak sa svjetskim trendovima, kozmetika Afrodita svake sezone na tržište plasira nove proizvode i linije namijenjene njezi lica i tijela. Prvi u nizu noviteta koji su svjetlo dana ugledali prošle godine bila su dva nova proizvoda za suhu i osjetljivu kožu stopala, kamomila senzitiv, pjena za čišćenje i balzam. Proljeće je bilo posvećeno rješavanju problema celulita, a u skladu s tim kozmetika Afrodita popularnoj Body Slim liniji pridružila je dva nova proizvoda, kremu i gel za smanjenje trbuha, za nju i njega. Oba proizvoda sudjeluju u ponovnoj uspostavi prirodne ravnoteže između nakupljanja i razgradnje masnoća, te poboljšavaju čvrstoću i elastičnost kože. Spomenuti gel za smanjenje trbuha dio je linije za muškarce For Him, kojoj još pripadaju Sensitive Lotion i 24-satna krema namijenjeni njezi lica koji kožu vlaže, umiruju te usporavaju njezino starenje. Razvijajući novu liniju za njegu suvremenog muškarca For Him, kozmetika Afrodita uzela je u obzir sve zahtjeve muške kože, te u skladu s njima oblikovala formulu brojnih i vrlo pažljivo odabranih aktivnih sastojaka. Kako su se bližili topli ljetni mjeseci, upozoravali smo vas na štetan utjecaj sunčeva zračenja i savjetovali čime se i kako pravilno zaštititi. Osim kroz brojne novitete, protekle smo godine ovu poznatu kozmetičku tvrtku pratili i pri otvorenju novouređenog beauty centra Afrodita u zagrebačkom centru Kaptol, male oaze mira i relaksacije za sve koji se nakon šopinga požele opustiti na nekom od tretmana uljepšavanja. S prvim danima jeseni kozmetika Afrodita tržištu je predstavila novi program proizvoda za njegu lica i tijela na bazi grožđa i vina pod nazivom Vinoterapija. Prirodni sastojci u proizvodima Vinoterapija djeluju u harmoniji s kožom, pokreću njene procese da sama proizvodi ono što joj je potrebno kako bi se umanjili preuranjeni znakovi starenja. Osim za njegu lica i tijela, u laboratorijima kozmetike Afrodita nastaju i brojni proizvodi namijenjeni njezi kose. Tako je 2008. godine kozmetičko tržište obogaćeno novom linijom gelova za kosu Up and Down, koja omogućava potpunu individualnost pri kreiranju atraktivnih, zavodljivih i otkačenih mladenačkih frizura, a kosu ujedno i dubinski njeguje. Uz pomoć četiri nova proizvoda za oblikovanje kose i najluđe ideje postaće stvarnost, a vaše kreacije u kosi dobit će revolucionaran izgled, od blistavog sjaja ravne kose do bodljikavih frizura. Govoreći o jednom od najčešćih problema milijuna tineđera širom svijeta, aknama, upoznali smo vas s proizvodima na bazi voćnih kiselina i tretmanima kojima aknastu kožu možete tretirati u kozmetičkom salonu, ali i savjetovali čime njegu nastaviti kod kuće. S dolaskom hladnih dana govorili smo i o njezi ruku, te predstavili pet proizvoda iz linije Aroma, koji će koži na tim najizloženijim dijelovima tijela, naročito u zimskom periodu godine, pružiti potrebnu zaštitu. Kako usporiti starenje, na koji način zadržati mladenačku ljepotu i sjaj, čime ukloniti bore, što je eliksir ljepote? Sve su to vječna pitanja na koja će brojni kozmetički stručnjaci i ove 2009. godine pokušati pronaći odgovore.